Lijep pozdrav, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, evo što donosimo u nastavku. Međunarodni sajam gospodarstva, obrtništva i poljoprivrede Viroexpo otvorio vrata. Svoje proizvode predstavlja 625 izlagača iz 29 zemalja. Sajam traje do nedjelje uz bogat kulturni i zabavni program. Svečanom sjednicom gradskog vijeća obilježen Dan grada Pakraca. Nekad jedan od najrazrušenijih gradova u Domovinskom ratu, danas okreće novu stranicu i razvija se, kako tvrde građani, u mjesto ugodno za život. Domaće, zdravo i ukusno. U Virovitici na mednom doručku poslužen med iz hrvatskih pčelinjaka. Akcija je to kojom Ministarstvo poljoprivrede i Hrvatski pčelarski savez promoviraju domaće pčelinje proizvode. Više od 600 izlagača iz 29 zemalja pronašlo je svoje mjesto na 24. Međunarodnom sajmu gospodarstva, obrtništva i poljoprivrede. Otvorio ga je potpredsjednik vlade i ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić. Osim rekordnog broja izlagača, očekuje se i rekordan broj posjetitelja, a po prvi put u gotovo četvrt stoljeća dugoj povijesti sajam je dobio stalnu adresu. Održava se u Novoj hali, čija je gradnja financirana zahvaljujući projektu Slavonije. Sajam traje do nedjelje uz brojna predavanja iz gospodarstva i poljoprivrede te bogat kulturni i zabavni program. Nadaleko poznat, čak i izvan granica Europe, Virovitički sajam s dušom 24. godinu za redom otvorio je svoja vrata. Proizvode ondje izlaže 625 izlagača iz 29 zemalja. Željko Vugrinec je stigao iz Nedelišća, a na Viroexpu je po prvi put. Imamo lješnjak sirovi, pečeni lješnjak, ulje od lješnjaka, hladno prešeno, mljeveni pečeni lješnjak. Već duži niz godina razmišljam da dođem, ali uvijek se nešto poklopilo što me spriječilo da dođem. Evo, sad sam prvi put došao i nadam se da ću i dalje dolaziti. Viroexpo i ove godine nudi za svakoga ponešto. Našli su se ondje i bučini proizvodi, ali i suhomesnate delicije. Mi nudimo bučine proizvode od ulja, zatim imamo namaz koji je vrlo aktualan u zadnje vrijeme, znači od bučinih koštica, od ulja, od brašna uz dodatak začina. Imamo hladno prešeno ulje koje je jako traženo u zadnje vrijeme također, jer je ono u stvari prirodni lijek. Tako. Koštice, evo nešto novo, koštice s čokoladom, bijelom i tamnom. Kulin je, kao što vidite, pogledajte ovo, to je znači vrh vrhova. Predstavljamo se sa kulinom i svim ostalim tradicionalnim slavonskim proizvodima. Osim domaćih izlagača, mnogo je i inozemnih. Stevan je došao iz Srbije, a na Viroexpo izlaže poljoprivredne strojeve. Prilika je to ističe i za predstavljanje takozvanog razbijača mraza, poljoprivrednog stroja vrijednog više od 6000 eura. Podiže temperaturu za 6 stupnjeva. Znači, ako je napolju minus 6, on stvara nulu, što već je dovoljno da nam cvijet na voću ne smrzne i da ne uništi se plod, normalno kasnije. Četvrti puta za redom na sajmu se našao i grad Lipik, koji predstavlja kulturnu baštinu toga kraja, kao i bogatu turističku ponudu. Nama je ovaj način promocije uistinu interesantan, radi šarolikog obima gostiju koji dolaze na sam sajam Viroexpo i mimo toga veliki broj izlagača s kojima se uvijek, znači, vezano i za manifestacije i za razno razne proizvode, suradnje, čak i zajedničke projekte, surađujemo zajedno, pronalazimo se na svim poljima. Zemlja partner sajma ove je godine Republika Slovenija, u sklopu koje se predstavio i poslovni klub slovenskih gospodarstvenika u Zagrebu i hrvatskih u Sloveniji. Zadovoljni su ističu poslovnom suradnjom tih dviju susjednih zemalja. Veoma smo na to ponosni da robna razmjena je prešla 4 milijarde ove godine, i još uvijek postoji puno potencijala za rast. Mi koristimo kao grad ovaj sajam čisto iz poslovnih, ali i iz razloga da bi pomogli našem gospodarstvu da se može, ja bih rekao, izreklamirati i da ponudimo zapravo tržištu ono što imamo. Drago mi je da se izlagači vraćaju nazad, drago mi je da smo u novim prostorima, evo, sve oni, ako je bilo nešto loše, obratite se nama, organizatorima, ako je bilo dobro, recite svima, nagodinu ćemo još više povećati, jer je veliki broj izlagača, nažalost, mora otpast, ali ono što nam je danas vrlo bitno reći ovdje, danas počinje, ja bih rekao, festival gospodarstva u Hrvatskoj, a festival gospodarstva zapravo u našem gradu Virovitici. Ovaj 24. sajam će sigurno ostati zapamćen
pamtit ćemo ga svi mi koji smo godinama uz ovaj sajam, pogotovo vi izlagači, koji ste dolazili na sajam kad je bio i u holovima hotela, kada je bio u sportskim dvoranama, razno raznim halama, kada je bio pod šatorima. Pamtit ćemo ovaj sajam i godinu 2019. jer je Viro Expo napokon dobio svoj vlastiti prostor. Hala od 5200 četvornih metara i još 1000 vanjskog natkrivenog prostora te 3500 četvornih metara otvorenog prostora za poljoprivredu. Od ove su godine stalno mjesto održavanja Viro Expa. Promijenili smo do sada 6 lokacija i kroz projekt Slavonija, Baranja i Srijem uspjeli smo dobiti od Ministarstva poljoprivrede 14 milijuna kuna. Naša Virovitičko-podravska županija je dala 2,5 milijuna kuna da se ovaj projekat završi. Evo vidite i sami, sve je puno, još mjesec dana prije samog sajma je bilo sve popunjeno. To nam je jedan pokazatelj koliko zapravo izlagači i gospodarstvenici vole naš sajam, koliko žele doći. Ja volim reći da ćemo mi kroz idućih nekoliko godina morati opet proširivati naš sajam. Na otvorenju sajma naglašeno je da najnoviji statistički podaci za 2018. godinu pokazuju da se hrvatska poljoprivreda nalazi na svojevrsnoj prekretnici. Po prvi puta od kada smo ušli u Europsku uniju, zaustavili smo negativne trendove i zaustavili smo rast deficita u vanjsko-trgovinskoj razmjeni poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda. Iznimno velik broj izlagača, izlagači koji se vraćaju iz godine u godinu kontinuirano na ovaj sajam, 25.000 posjetitelja, 20-ak, odnosno i više stranih zemalja. Cijeli grad živi zapravo i cijela županija, ali i cijela regija za ovaj vikend i za ono što se ovdje događa. Puno poslovnih susreta, ali prije svega sajam sa dušom, koji osim tog poslovnog dijela ima i ovaj, ja bih rekao, intimni prijateljski dio koji zasigurno privlači i posjetitelja, ali i naše izlagače. Stoga ne propustite ovogodišnji sajam s dušom. Traje do nedjelje uz brojne kulturne i zabavne događaje, te korisna predavanja iz područja gospodarstva i poljoprivrede. Svečanom sjednicom Gradskog vijeća obilježen je Dan grada Pakraca. Tom su prigodom najzaslužnijim građanima i institucijama tog grada dodijeljena javna priznanja. Za 11. počasnog građanina Pakraca izabran je ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. A bila je to prilika vladajućima da javnost podsjete i na mnogobrojne infrastrukturne projekte. Iako je u Domovinskom ratu propatio mnogo i bio četvrti grad u Hrvatskoj po razrušenosti, Pakrac je danas mjesto prosperiteta. Barem tako tvrde njegovi stanovnici, oni koji su odlučili upravo u Pakracu graditi svoju budućnost. Recimo puno bolje nego prije 10 godina, jel? Puno, puno bolje. S obzirom što smo prošli 91. i ostalo, jel? Sad je već, osjeti se da je situacija puno bolje. Dobro je zavjeti s koje perspektive to gledate, ne znam. Kome nije zanimljivo, nije, ko si nađe nešto zanimljivo. Nađe, ima puno sadržaja, događaja. Ne znam, imamo Goleprinalski dom na Omanovcu, imamo sportsku dvoranu, bolnica nova obnovljena. Šta ja znam, ima dosta. Imamo Hrvatski dom koji ima stalno nekakva događanja, kino. Veći gradovi nemaju takva kina kao što mi imamo ovdje u Pakracu. Tako da, ok, sportskih aktivnosti koliko hoćete. Kako ko? Kako ko? Evo, što se tiče vas osobno? Ko ima posla, taj dobro. I ko, tako, ako nemamo velike neke snove, onda ide polako. A to su potvrdili i vladajući na svečanoj sjednici Gradskog vijeća. Najviše ulaganja, istaknuto je u protekloj godini, odnosi se na energetske obnove i sustav vodoopskrbe. Oko 9 milijuna kuna uloženo je u projekt vodoopskrbe za 11 naselja u sjeverozapadnom dijelu grada, dok je energetska obnova zgrada u Pakracu vrijedna 40 milijuna kuna. Izvršena je radova i usluga u vrijednosti preko 62,5 milijuna kuna, ugovoreno je preko 220 milijuna, te je pripremljeno projekata u vrijednosti od skoro 300 milijuna kuna. Mislim da brojke govore same za sebe. Koristimo maksimalno sredstva koja su nam namijenjena iz Europske unije. Da će i dalje koristiti sva dostupna sredstva, potvrdili su otvarajući radove na rekonstrukciji glavnog gradskog trga, koji će promijeniti vizuru gradskog središta. Projekt je vrijedan oko 9 milijuna kuna, od čega grad izdvaja 1.400.000, dok je ostatak namiren iz programa ruralnog razvoja. Ovaj projekt je onako onaj mali slatki kojeg želimo. Dakle, nisu u pitanju milioni
i milioni i svega 7,5 miliona prihvatljivih troškova, ali to je projekt koji je nama već godinama u glavama, u srcima, na kojem svi iz gradske uprave, svi stručni suradnici, rekla sam, spomenula sam i konzervatori, moji sugrađani, ja, svi na o tome razmišljamo i to si želimo. Kao i bolji život u gradu koji je niknuo iz pepela. Optimizma i mističu ne nedostaje, jer grad je to vrijednih i dobročudnih ljudi. Mi smo danas okrenuti nekoj novoj borbi. Borbi za grad koji će biti onakav kakav ga je zamišljao dr. Ivan Šreter, kako ga zamišljali mi kad smo se borili za njega, kako ga zamišljaju i žele i zaslužuju naravno naši mladi. Vjerujem, dragi prijatelji, da ćemo mi, Pakračani, ali vi iz cijele Republike Hrvatske, a i šire, koji ste zajedno s nama borili se u Domovinskom ratu, boriti se da je ovaj grad bude takav. U čemu im je pomoć obećao i novi počasni građanin grada Pakraca, ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. Spreman sam i dalje zajedno sa dragim prijateljima koji su odranije počasni građani grada Pakraca, biti vam na usluzi i doprinositi u realizaciji svih ovdje predstavljenih projekata i mjera. Svečana sjednica bila je i prilika da se zaslužnim građanima i institucijama dodijele javna priznanja. Uz ministra hrvatskih branitelja Tomu Medveda, pečat grada Pakraca dobili su Ministarstvo poljoprivrede Republike Hrvatske i motociklistički klub Plavi vitezovi. U susret 24. Viro Expo na sajamskom prostoru održana je manifestacija Medni doručak s hrvatskih pčelinjaka. Okupljeni pčelari predstavili su svoje domaće proizvode, a naglašeno je da je upravo taj domaći hrvatski med najbolji i najkvalitetniji, te da njegovom kupnjom potrošači ne mogu pogriješiti. Samo zdravo, prirodno i domaće. Baš takve su namirnice servirane na mednom doručku s hrvatskih pčelinjaka. Idealan početak dana u nutritivnom smislu trebao bi, ističu pčelari, sadržavati, a što drugo nego, med. Ujutro obavezno bi trebalo, umjesto kako se danas današnja generacija nauča na Nutelu i na nešto slatko, zamijeniti sa medom, to bi bilo jako, jako poželjno. Poželjnu namirnicu za doručak su organizatori ove manifestacije, Hrvatski pčelarski savez i Ministarstvo poljoprivrede, ponudili najmlađima i uvjerili ih da su palačinke s medom jednako fine kao i one s čokoladnim namazom, a usto su i zdrave. Med je prije svega puno zdraviji zaslađivač nego što je šećer. Zatim, med ne stvara nikakvu ovisnost, vrlo mali broj ljudi ga ne bi smio konzumirati, dijabetičari i neki drugi. Vrlo blagotvorno djeluje dakle na organizam i da ne bih nešto pretjerao u nekim zdravstvenim svojstvama pa da me ne bi zdravstvene institucije tužile. U svakom slučaju, med je od pamtivijeka poznat kao dobar regulator svih znanstvenih kvalitetnih funkcija života i kao takvu mi naravno kao hrvatski pčelari to propagiramo. Domaći hrvatski med kroz ovakve manifestacije promoviraju već godinu dana, a podršku im pruža i Ministarstvo poljoprivrede. Prvo je popularizacija meda kao zdrave hrane, drugo je usmjereno na ciljane skupine, to su mlađi naraštaj, mlađe dobi, školarci, ili evo ovdje smo imali vrtičke dobi, dakle djecu. I kroz medije naravno javno popularizirati med kao izrazito kvalitetan proizvod daleko više kategorija kvalitete nego što je to uvozni med u Republici Hrvatskoj. Imamo nacionalnu staklenku koja je posebno označena, posebno dizajnirana. Imamo vrhunske proizvođače meda i smatram da upravo promociju meda moramo raditi kroz najmlađe naraštaje, kroz naše klince u vrtićima, kroz djecu u osnovnim školama, jer su oni ti zapravo koje moramo naučiti koliko je med zdrav i koliko je zapravo korisno koristiti med, pogotovo kad je on hrvatski. U Hrvatskoj je trenutno 11.500 pčelara s više od 500.000 košnica, iz kojih na godinu izađe oko 10.500 tona meda. Pozdravljaju ovakve akcije jer im pomažu u prodaji svih vrsta pčelinjih proizvoda. Osim meda proizvodimo pčelini vosak, matičnu mliječ, a usput smo i proizvodači matica, pčelinjih matica. Bazirali smo se i na to, da ne imamo samo med, jer nam med malo teško ide, do sada pa smo malo se proširili na proizvodnju matica. Sajam Viro Expo i manifestacija Medni doručak izvrsna su prilika, ističu pčelari, da se još jednom kupce posjeti da je hrvatski med kvalitetniji, ukusniji i zdraviji od onoga iz uvoza.
Ovu godinu smo je proglasili godinom hrvatskog meda, dakle ovo je samo jedna od manifestacija, nabrao bih samo taksativno ove ostale. To je u svakom slučaju odluka da od 1.1. med u Hrvatskoj mora biti deklariran sa zemljom porijekla. Ako je iz Kine, neka piše iz Kine, ali ako je iz Hrvatske, neka piše iz Hrvatske, pa neka kupci odluče gdje će i koji med kupovati. Koji će med kada odrastu kupovati mališani iz dječjeg vrtića Cvrčak ne treba sumnjati, jer oni su na mednom doručku kušali med s hrvatskih pčelinjaka. Stigli smo i do prognoze. Sutra će na Jadranu biti pretežno, a na kopnu djelomice sunčano. Ujutro će na istoku biti još povećane na oblake. Vjetar će biti povremeno umjeren jugozapadni i zapadni, u gorju s jakim i olujnim udarima. Na Jadranu će puhati umjereno do jako jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka od 5 do 10, na moru od 7 do 12, a najviša dnevna između 16 i 21 Celzijev stupanj. Biometeorološke prilike će posvuda biti razmjerno povoljne. Iako će se mnogi uglavnom osjećati dobro, zbog jakog južnog vjetra kod osjetljivih meteoropata i kroničnih bolesnika mogu se javiti razdražljivost i glavobolja, a krajem dana umor i tegobe sa snom. U nedjelju će biti uglavnom suho i sunčano, iznad prosječno toplo i razmjerno vjetrovito. Zatim, prema prognozi Državnog hidrometeorološkog zavoda, dolazi izražena promjena vremena uz jače oblačenje i kišu, a uz pad temperature u gorju i susnježicu i snijeg. Na Jadranu je moguće obilnija oborina praćena grmljavinom u ponedjeljak na sjeveru, a utorak u Dalmaciji. Na kopnu će umjeren do jak, na udare mjestimice i olujan jugozapadnjak, početkom tjedna oslabjeti i okrenuti na sjeveroistočnjak. U nedjelju će dakle biti ugodno toplo, a zatim od ponedjeljka poslije podne dolazi osjetan pad temperature, osobito na kopnu. Toliko za danas, ali i za ovaj tjedan stigli smo do kraja još jednog dnevnika. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Ponovno smo zajedno u ponedjeljak. Do tada, lijep pozdrav!